zašto trebamo vježbati. Često puta ljudi vježbaju, želim izgledati dobro na plaži. To nije glavni razlog, ok, to može biti posljedica naših vježbanja, ali glavno je ovako. Znači, ovdje neki prosjek. Ovako ćemo napraviti. Znači, ovdje su ljudi koji su fit. Ovdje su ljudi koji su prosječno, znači prosječno spremni. To znači, ovoga, ako ja pogledam svog susjeda koji ništa ne radi, on se ovdje negdje nalazi. To mogu nazvati wellness, znači well-being. On je zdrav, znači nije bolestan, ali nije fit. Znači, to možemo nazvati wellness. Wellness stanje. Ovo je fit ili fitness stanje. I ovdje je stanje bolesti. Ima dosta ljudi koji imaju problema sa zdravljem, da li manjih problema, da li većih problema. Znači, sa samim zdravljem ili povrede lokomotornih aparata, leđa i sl. To možemo nazvati sickness. Ok. Znači, ako govorimo na našem, znači neko stanje bolesno, stanje normalno, stanje više od normalno. Svi bi trebali težiti kolom stanju. Zašto? Pa zato što ako imate jednu osobu koja se nalazi ovdje, znači osoba, i neka mu se desi neki problem, tipa stres na poslu, on će otići dolje. Neka se hrani loše, otiće dolje. Neka ne vježba, otiće dolje. Znači, on može iz ovog stanja doći ovdje, što je loše. A sad zamislite osobu koja se nalazi ovdje. Ako ona to isto napravi, napravi stres, napravi lošu hranu, napravi nevježbanje, kuda ode? Ode vrlo nisko i stvarno može imati velike posljedice za zdravlje. Znači, nas svaki dobar obrok gura gore. Svaki trening, svaka zdrava navika gura ovdje. Ako ste vi ovdje u fitnessu, ako vam se desi stres, ako vam se desi da ne trenirate, ako vam se desi da loše se hranite određen period, vi ćete doći u stanje wellnessa. Znači, još uvijek će biti dobro, neće biti bolesti. Tako da, pogledajte gdje ste. Ako ste ovdje, gurajte gore. Ako ste ovdje, što prije gurajte gore. Ako ste ovdje, ostanite gore. Znači, cilj je ići gore. I to je cijela bit vježbanja, cijela bit same fitness industrije i samog treninga. E sad, postoji problem. Neki ljudi vježbaju, ali zbog pretreniranosti loših stvari odu dolje. Znači, to ne želite. Morate odabrati program koji će vas na siguran i fin način dovesti gore. Ne da se desi da krenete odavde gore, pa onda krenete dolje jer ste napravili neku grešku. Znači, trening koji vas povređuje, trening od kojeg se osjećate bolesni, koji se osjećate umorni, nije dobar. Znači, mora biti sustav treninga koji vas gura prema naprijed. Upravo je to cilj Basic Training for Life-a i cilj Change for Life challenge-a koji traje 8 tjedana.